sjeća se odnosi na prošli saziv kada je vas pitao. Možemo se čitati iz ovoga, znači da se odnosi na prošli saziv nezavisnog odbora. Prošla godina je obilježena godina pandemije, puno tih poslova je najveći dio u tom smjeru odnosno uprava policije izvršavala najprije zapovjedi stožera i naravno one svoje uobičajene aktivnosti. Što se tiče kriminaliteta, tu je smanjenje, osjetno je smanjeno od 2020. godine, jedino je povećanje narušavanja javnog reda i mira, ali to vam da bude jasno, to je zbog ograničavanja kretanja, tako da smo imali prijava. Ono što ostaje, što sam i prošli put govorio, to opet moram ponoviti, kadrovska problematika. Evo ja se nadam, imali smo prije nekoliko dana sastanak i sa ministrom i se naravno i sa komisarom policije, s gospodinom Galićem, da ide natječaj za prijem kadeta inspektora, da ide u tijeku natječaj za činovanje, tako da se nadam da ćemo se tu pomaknuti, što je veliki problem u svim policijskim. Evo, primam neko nešto pitanje. Zahvaljujem vam gospodine Martinović, odmah nam raspravu. Zastupnica Lovrić, vam razvojim. Dobio vašem izvještaju je navedeno znači da je pokrenuta rasprava o nedorečenosti i nedostacima propisa vezanih za poslove i nadležnosti odbora, a između ostalih imenovanje obnašatelja dužnosti policijskog komesara i davanje godišnje ocjene u radu komesara, jer prema važećim propisima navedeno nije regulirano. Zamola bih vas da nam kažete da se išta po tom pitanju pokrenulo i ko je zapravo nadležan da to uradi i zašto to već nije pokrenuto. I druga stvar, samo bih vas zamola da sve ove što ste naveli o kriminalitetu, podatke, da nam to dostavite u izvješće, nešto kao što slično što se radi, na primjer Ministarstvo financija, da imamo to u nas. Hvala. Zahvaljujem za vas, gospodine Lovrić. Što se tiče samog izvješća, mislim da izvješće uprave policije ide na vladu, tako vam nije problem nikakav, jer mi ga dobivamo i mi ga usvajamo, tako da neće biti problema. A drugo pitanje ste u vezi propisa, mi jesmo kao odbor, ali evo, prošloj godini i nismo puno zasjedali, evo vidjeli ste da je bio raspisivan natječaj dva puta, tako da smo bili evo nekakvom vremenskom, ali naravno to se zna da sve promjene i izmjene zakona idu od Ministarstva unutarnjih poslova. Evo, mi smo na prošlom našem razgovoru govorili, to ćemo mi naravno napismeno ministarstvo i nadam se da je to svima nama u interesu te izmjene. Hvala vam, gospodine Martinović, zastupnik Lovrić. Ja sam nešto slično mislio pitati što i kolegica Lovrić. Dajte, vaš dio izvješća gospodina Martinovića ovdje kao predsjednika odbora za izbor i imenovanje. U ovom uvodnom dijelu temeljem čega mi radite. Pa ste nabili sve ove zakone, da li poslali policijske službenice, poslovnike, cijele te Narodne novine. To je pod broj 1. Onda imate ovaj 1/1 i 4-5 rečenica što smatra da apsolutno ne treba ovdje dostati. Znači, raspisivanje natječaja, to je stvar za nezavisni odnos, to je stvar predsjednika skupštine, jer vi ste to naveli, znači, izvješće o radu, to vi niste radili. Mi znamo kod zastupnici da je zastupnici, znači da je vama izišao mandat policije u prošle godine, da je bilo raspisan natječaj, a poništen i da je imenovan novi odbor. Znači ovdje ste rekli kad obzirom da je policijom prošle godine istekao mandat aktualnom sastavu. Znači istekao aktualni sastav je onaj koji je sad. Vi ste doktor znanosti i društvenih komunikacija i tako dalje, ali ja nisam
Da, ja mislim da kad kažem na aktualni sastav, skupština je to sad ovaj sastav, a oni koji je bio prošli put da je to onaj prošli sastav. Jel, tako da, smatra da uopće ovdje ne stoji. Kolegica je rekla ovdje, vi ste rekli ovdje sad za izvješće, mislim, znate kakav mislim to, ja sam vas sad ovdje gledao onako po profesora, odnosno docenta, da vi predajete, da su mi slušatelji ovako, da imate naslušno predavanje, nas se učili što sjeve, sa kravatom, danas je malo opuštenije, pošto je većina. I vi kažete, kriminalitet je znatno smanjen. Ja ne znam kako vas je ministar tu progledao, i to izvješće za mene da slušate. Ja ne mogu glasati za ovo, jer u njemu nema ništa. U odnosu na 2019. godinu, u 2019. godinu gdje su pobrojene neke stvari, šta i kako, i tako cijelo vrijeme spominjete, evo sad ste rekli, da ste neki dan nešto o nedostatku kadrova, da su na pozicijama policijski službenici koji ne mogu adekvatno činiti, to šta je problem? Što niste potakli te stvari, ministar, komesar, ide u tom pravcu. Ne, to ste pisali prošle godine, 2019. sada tamo je bilo puno bolje izvješće, nego iz ovog izvješća ja ne vidim ništa. Ja stvarno ne vidim ništa, a vjerovatno ni kolega ne vidim ništa. Samo ja volio da se izjasne, ja ne mogu podržati predsjedniče. Hvala.